Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Žabljak, Crna Gora. Žabljak je glavni grad na sjeveru Crne Gore, središte istoimene općine. Zimi Žabljak djeluje kao skijalište, ljeti ljudi dolaze ovdje zbog ljepote Nacionalnog parka Durmitor. Ako želite ići na klizanje, morate doći sa svojom opremom. Naravno, SUV možete iznajmiti i privatno. O tome se možete raspitati u turističkom informativnom centru ili u uredu nacionalnog parka. Ali budite oprezni, provjerite svoje osiguranje. Maleni crnogorski gradić Žabljak ne može se pohvaliti herojskom poviješću, zanimljivim arhitektonskim spomenicima ili muzejima, ali svejedno, stotine tisuća turista iz cijele Europe, koji dolaze ovamo svake godine, ne umore se diviti njegovim prirodnim ljepotama i uživati u aktivnoj rekreaciji. Ovdje možete istinski opustiti dušu i tijelo, dobiti naboj pozitivnih emocija i odreći se svakodnevnih problema i užurbanosti. U isto vrijeme, odmor obećava da će biti aktivan i pun uzbudljivih avantura. Turisti imaju priliku isprobati gotovo sve vrste aktivnosti na otvorenom, biciklizam i planinarenje po planinskim obroncima, jahanje, alpsko skijanje i snowboarding, planinarenje, rafting, paragliding pa čak i canyoning. Žabljak, sa svega 2000 stanovnika, prilično je poznat u Europi kao svojevrsni grad rekorder. Uostalom, budući da se nalazi na nadmorskoj visini od gotovo 1500 metara nadmorske visine, s pravom se smatra najvišim planinskim selom na cijelom europskom kontinentu. Biser grada je crno jezero nezemaljske ljepote. Nacionalni park Durmitor i kanjon rijeke Ter proglašeni su svjetskim spomenikom prirode 1980. godine i uvršteni na UNESCO popis svjetske baštine. Ljeti Žabljak ima idealnu temperaturu za turizam, gotovo nula vlažnosti, toplo sunce i svjež povjetarac. A zimi je ovdje zajamčeno snijega. U centru Žabljaka ima mnogo restorana i kafića, a mnogo ih ima i na Crnom jezeru. U Štuocu, na Savinom kuku i drugim mjestima. Kafići i restorani uvijek će vas ugodno iznenaditi raznolikom ponudom domaćih i europskih jela i pića. Restorani uključuju restoran Hotel Soa, Zlatni papagaj, Momčilov grad. Hoteli na Žabljaku imaju barove, restorane i noćne klubove. Turistima su na raspolaganju i hotelske teretane i suvenirnice. Po želji se možete provozati do Crnog jezera. Svakako treba probati pirjanu planinsku janjetinu i durmitorski ser. U samom gradu lijepo je provesti večer u kafiću. Prošećite ulicama, razgledajte centar grada,
svratite do domaće tržnice i jednostavno sjednite u udoban planinski obiteljski restoran u Skemin i popijte čašicu rakije s vlasnikom ili vruće kuhano vino. Uostalom, sjeverni Crnogorci su najdobrodušniji i najdruželjubiviji narod na Balkanu. Ono što je najzanimljivije je da u gradu postoji samo jedno raskrižje, semafora uopće nema, a sve je jedno, osim kafića banka, pošta, tržnica, supermarket i drugi objekti. Iako je Žabljak mali grad, ovdje postoji ogromna količina stambenog prostora. Svi lokalni stanovnici iznajmljuju apartmane turistima, a u samom gradu i u blizini skijališta Savin Cook ima mnogo hotela. U ovoj regiji postoji veliki broj planinskih kuća. I danas se cijelo područje aktivno razvija s novim stanovima za iznajmljivanje. Astrolog, prognozer Branko Životin iz Novog Sada, sa 40 godina rada, izrađuje astrološka predviđanja životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Kontakt. Email životin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.